Molimo te, majko draga, milost svoju daj nam danas i zamoli sina svoga, neka ruke spusti na nas i zamoli sina svoga, neka ruke spusti na nas, da nas čuva tvoja snaga. Moli, majko, za sve ljude, da vjeruju i ne kaji. Bog na prvom mjestu bude, da vjeruju i ne kaji. Bog na prvom mjestu bude i ne volje kad nas nađu, dar je sve od dragog Boga, jer on hoće posvjestiti svakog vjernog slugu svoga. Jer on hoće posvjestiti svakog vjernog slugu svoga. Amen.